Nakon što su se pojavile informacije o dolasku ljudi arapskog podrijetla i masovnoj kupovini zemljišta na području općine Kiseljak, među građanima je zavladala nelagoda. Ne valja. Hoće da nas istjeraju odavde. Po našem čuvanju go traže, ali mi se seljani bunimo. Ali ne možemo ništa pomoći zato mi. Da nam dođe po glavi da nam budu učuvani. Ovaj čovjek učuvani, evo ga. I on. To na to pristajimo, ali oni traže, pa hoće li im uspjeti. I traže ima kuća da oni imaju temelje, da bi se on dalje širili. Ne damo mi to. Ne damo. Bojite se dakle? Bojimo se, da. Ne podržajemo. Eto. Ni pošto, ni po kakvu cijenu. A ne može zabraniti nikom ništa ni kupiti, ni prodati. Ali ipak mislim da ne bi trebalo tako raditi. Da bi trebalo baš, ako treba, gledati kome će se prodati. Radi se o zemljištima koja su uglavnom na području Lepenice, bez obzira na narodnost vlasnika. Bivši vlasnici ne žele govoriti o ovoj temi, a sam načelnik općine Kiseljak smatra da su strahovi opravdani. Razumije razloge prodaje do kojih je dovela gospodarska kriza i nestašica u zemlji. Uvijek se birao susjed i nije bilo svejedno ko će vam biti susjed. Vi znate što se događa zadnjih par godina kad je u pitanju svijet, kad je u pitanju terorizam, kad je u pitanju i bojazan jednostavno ljudi. Tako da taj strah je opravdan. Građani su sumnjičavi oko motiva dolaska arapskih investitora u Bosnu i Hercegovinu. Ovo je osjetljiva tema na području središnje Bosne, djelimično i zbog Domovinskog rata, u kojemu su sudjelovali pripadnici postrojbi El Mudžahid, poznatiji kao Mudžahedini. Kupuju vikendice, radi dolazak 2 mjeseca ovdje preko ljeta i ništa više, mislim, to jednostavno dolazi kao turist. Bogataši, njihovi bogataši iz zaljeva, oni idu u Englesku, u Španiju, oni tamo imaju imanje, automobili, rančeve, sve. Niko njih ne brani. I sad te srednje klasa iz zaljeva dolazi ovdje. Mislim, oni prije su išli u Egipat, Sirija, Tunis, Liban, ali znate vi kako politička stanje. Svi imaju imanje tamo. U Siriji ima 500 milijuna Saudici što imaju kuće u Siriji. Sad te kuće nemaju. Gdje će ići? I oni sad nađu neke zemlje, mala, Turska, kako se zove, Bosna, su naišli na Bosnu i to. I zato oni kupuju, mislim, to nema iseljavanja ovamo. Nema to šanse. A na već kupljenim zemljištima kuće uživanja i odmora ipak neće moći biti izgrađene, barem kada je riječ o ovoj općini. Jer po prostornom planu usvojenom 2008. godine ova zemljišta ubrojena su u poljoprivredna, a ne građevinska, pa samim time na njima izgradnja nije moguća. Dali su mu punomoć, ta firma, Senabel, da ja idem, stupam, njih radi urbanistička dozvola. Ja sam predao zahtjev. I to bila građevinska zemlja kod gospođa Lilija Boras i ja sam dobio odbojnicu. Zato sam tražio sastanak od načelnika Kiseljakovića, upoznao, čovjek je prijatan, pričao sam na fino. Imaju neki problema i kaže vijeće je odbila i to je jednostavno. I iako se na ovaj način dobrim dijelom spriječava otkupljivanje, arapski investitori i dalje kupuju na način da se pod kupce pišu poduzeća ili drugi ljudi posrednici, a oni navode za doživotne uživatelje, čime polažu sva prava. No zbog neugodnosti arapski ulagači se ipak povlače i sve više odlučuju za kupovinu na području drugih općina u okolini Sarajeva, što Kiseljaku donosi izravne financijske gubitke. No jesu li to uistinu gubici, najbolje znaju sami Kiseljačani.